Pokazat ću vam kako da aktivirate ovakav uređaj za praćenje pasa i pokazat ću vam kako da nađete pretplatu na jedan mjesec, znači da plaćate mjesečno, a ne za čitavu godinu. Da biste dobili pretplatu na jedan mjesec, morate aktivaciju obaviti preko računara, znači preko kompjutera, ne preko telefona. Iz nekog razloga, kada aktivirate preko aplikacije na telefonu, nudi nam da platimo samo za čitavu godinu dana. Pa ići ćete na Google i unutar Googlea ćete otkucati, kao što piše na vašem ovome trackeru, Tractive. Kada otkucate Tractive, ići ćete na prvi rezultat gdje piše ovo http://tractive.com. Kad odete tu na njihovu stranicu, ići ćete na ovo gore što piše Activate Tracker. Onda će vam ovdje ponuditi da se registrujete, odnosno prijavite na tu njihovu uslugu Tractive. Imate opciju da se prijavite sa Googleovim e-mailom, ako se loše snalazite sa e-mailovima i svim tim, najlakše vam je ovdje ići na ovo da se prijavite sa Facebookom. Znači samo kliknite ovo Sign in with Facebook i na sljedećoj stranici će vam tražiti da se ulogujete u Facebook, znači na vaš Facebook profil. I on će samo uzeti ime i prezime vaše sa Facebooka i tako ćete biti registrovani na Tractive i Facebook više nema ništa sa tim, znači neće vas ništa gnjaviti ni smaraviti. Znači moj savjet je samo da kliknete ovo, ulogujte sa Facebookom, na sljedećoj stranici se ukucajte email i šifru od Facebooka kao da se prijavljujete na Facebook. Vratit će vas na ovu stranicu i nastavljamo dalje sa sljedećim koracima aktivacije. Tu će nas dovesti na ovo ovdje, a dobit ćete polja gdje trebate unijeti onaj šifru kod sa druge strane vašeg trackera. Znači imate dugačku šifru od nekoliko slova koju ćete prekucati ovdje. Nakon što otkucate, pitaće vas da odaberete zemlju. Odabrat ćete Bosnu ili ako se nalazite u Bosni ili bilo koju zemlju koju se nalazite, znači morate odabrati vašu zemlju. Idite na ovo prvo Advanced Activation, znači napredna aktivacija, tako ćemo dobiti nekih više opcija. Ovdje nam sad nudi da kupimo taj paket korištenja, znači imate neke premium skuplje verzije i imate basic osnovni paket koji je sasvim dovoljan za GPS praćenje koji vama treba. I odabrat ćete ovo Select kod basic ovoga plana, znači osnovni plan je u pitanju. Ovdje nam još jednom nudi da idemo na premium, znači dolje ćemo potvrditi još jednom na basic, na osnovni plan. I ovdje nam nudi koliko će nas to koštati, znači ovdje je godišnja pretplata, a ovdje je na 2 godine. Inače ako ste aktivni, najisplatnije je uplatiti na 2 godine, tada vas košta samo 4 eura po mjesecu. A ako idete na jedan mjesec, koštit će vas čak 10 eura mjesečno. Sada ovdje, znači, za vas koji želite jedno mjesečno da koristite i da plaćate po potrebi, ićete na ovo ovdje Select, pored ovo što piše 1 month, to vam je 1 mjesec. Cijena je malo skočila, ali eto. Na sljedećem polju, ovdje na drugom mjestu nam nudi kao neku zaštitu u slučaju gubljenja trackera, to isključite. Tako da vam ovdje obračuna ukupno 9,99 eura. Ako imate PayPal, možete platiti sa PayPalom, ako nemate idete na ovo ovdje što piše drugi načini plaćanja, znači ovo u ovom crvenom. Još jednom nam nudi ovaj care, znači tu neku dodatnu zaštitu, znači idemo na ovu prvu opciju što piše bez te zaštite. I na sljedećem koraku ide plaćanje. Odabrat ćete ovdje kreditna kartica ako plaćate sa kreditnom karticom i ovdje trebate popuniti sljedeće podatke. Ja sada neću to kucati, ovaj tracker je već aktiviran, samo radim ovo da vam pokažem kako to ide. U prvo polje ćete ovdje ukucati broj sa kreditne kartice, to vam je onaj dugački broj sa prednje strane kartice, ima ukupno 4 puta po 4 broja, znači 16 brojeva ćete ovdje ukucati. Ispod toga ćete ovdje ukucati ime vlasnika kreditne kartice, onako kako piše na kreditnoj kartici. Ovdje ispod ćete ukucati, imate isto na prednjoj strani kartice, mjesec i godinu isteka kartice, recimo lupan 4. mjesec 2022. Obično piše 04/22. I zadnje što trebate ukucati je sa druge strane kartice, pa skroz desno imate trocifreni broj. Ako imate više brojeva, znači onaj desni krajnji trocifreni broj se ukucava. Na taj način kad kliknete ovdje Pay Now, bit će uplaćeno. Kada kliknete ovo Pay Now, proslijedit će vas na sljedeći korak i reći vam da je tracker aktiviran i u suštini to vam je to. Nakon ovoga upamtite samo one podatke prijave sa Facebooka
instalirajte aplikaciju Tractive na telefonu, dobit ćete sličan ovakav ekran za prijavljivanje i tu ukucajte isto svoj, isto idite na ovu opciju da se prijavite sa Facebookom i ukucajte opet svoj Facebook i vaš tracker će biti povezan sa vašim telefonom i moći ćete da ga koristite. Ako ti je ovaj tutorial pomogao, prijavi se na moj kanal, jer snimam zanimljive i brze tutoriale o hardveru i softveru, a svakako podrška dobro došla. Hvala.